Draga braćo i sestre, ima nekoliko stvari koje su zanimljive u odnosu Isusa i Nikodema i upravo zbog tih stvari mi trebamo biti Bogu zahvalni što postoje ljudi poput Nikodema, što taj primjer imamo zapisan u Svetom pismu kao nama za primjer, ali i utjehu ponekad. Što je tako zanimljivo? Isus i Nikodem susreću se noću. Imamo tri susreta i svaki se dogodio noću, daleko od drugih pogleda, daleko od drugih farizeja, drugih ljudi koji bi mogli osuditi Nikodema što razgovara s Isusom. I Isus tu udovoljava njegovoj molbi da se s njime susretne i to još više da se s njime susretne u noći. Nikodem je bio farizej, to znamo i iz ovoga teksta, bio je učitelj u Izraelu. I on kao takav poznavao je i zakon Božji, poznavao je i Sveto pismo, znao je što piše o Mesiji, znao je sve što piše o Bogu i o tome je poučavao druge. Ali vidimo u primjeru Isusovu, on vidi nešto što do sada nije pročitao, nešto što do sada nije čuo, se događa u životu Isusa iz Nazareta. I to ga malo kopka i zato želi upoznati Isusa. Nikodem nastupa kao pravi učitelj. Učitelji su oni ljudi koji uvijek tragaju za istinom, koji u sebi uvijek imaju tu žudnju da pronađu pravu istinu, da od nje nauče i da tu istinu drugima prenose. I zato Nikodem traži da susretne Isusa. I susreće ga u noći, a Isus mu to dopušta. Zbog čega nam treba biti drago da Nikodem postoji? Upravo zbog toga jer je bio spreman naučiti nešto novo o Bogu, jer je bio spreman izaći iz okvira u koje je Boga stavio i naučiti nešto novo, upoznati Boga na sasvim drugačiji, do sad možda neobičan način. I upravo zato je čuo riječi koje nitko nikada nije čuo. Upravo je zato čuo najveću tajnu o Bogu koju je Isus izgovorio iz svojih usta. Upravo iz tog razloga trebamo biti zahvalni što postoji Nikodem, jer nas uči toj vrlo važnoj stvari da ne stavljamo okvire Bogu. Ti ćeš, Bože, djelovati kako ti ja kažem. Ja sam te zamislio ovakvoga i samo takav možeš biti. Ja te ne mogu drugačijeg zamisliti. Zato te molim kao Nikodem, otkrij mi se kakav jesi. Daj da te upoznam u istini, u stvarnosti, kakav jesi u sebi. Molim te, predstavi mi se. I zato Isus govori riječi koje govori. Isus otkriva, kaže, i kao što je Mojsije podigao zmiju u pustinji, tako ima biti podignut Sin čovječi, da svaki koji vjeruje u njemu ima život vječni. Isus povlači paralelu između onoga što Nikodem jako dobro zna, a to je događaj iz knjige Izlaska, i s onim što još ne zna, ali je istina o Bogu. I želi ga tako poučiti o onome što je jako važno, a što ne bi možda drugačije naučio. Mojsije je podigao zmiju u pustinji kad je narod bio nevjeran i zbog te nevjere Bog ih osuđuje, da tako kažem, na smrt. Šalje na njih zmije otrovnice i koga zmija ujede, taj bi umirao. Ali jer se Mojsije zauzeo za svoj narod, Bog je iskazao svoje milosrđe tako što je dopustio da Mojsije izradi to zmiju od mjedi i kaže, tko god pogleda u ovu zmiju, bit će ozdravljen. Neće mu ništa biti. Dovoljno je da pogleda, ali da pogleda s vjerom. Nije dovoljan običan pogled, nego da vjeruješ da će te taj pogled u taj Božji znak, Božju prisutnost među tobom, da će te ta prisutnost izliječiti. I upravo to, takvu tajnu otkriva Isus Nikodemu. Da je zato došao na svijet, da i on sam bude podignut. A mi znamo da je Isus bio podignut na križ. I upravo je ovo najava tog križa. I kaže, dovoljno je da svaki koji vjeruje u toga Sina Božjega na križu, imat će život vječni, ne samo zdravlje ovdje i sada, nego život vječni. I nakon ovoga Isus nastavlja rečenicom koja je možda najveća koju je izgovorio.
da je Bog toliko ljubio svijet, te je poslao svoga sina jedinoga da se svijet po njemu spasi. I da nema Nikodema, mi to o Bogu ne bismo znali. Zato trebamo biti zahvalni što postoje ljudi poput Nikodema, koji su spremni upoznati Boga u svoj njegovoj istini, koji su spremni dopustiti Bogu da bude veći od svih njihovih ideja, svih njihovih misli i zamišljaja, veći od svake njihove mašte, snažniji od njihove snage i veći od svake ljudske slabosti. I upravo se tu krije veličina Božja, što nama ne uskraćuje svoju blizinu. Iako smo slabi, iako smo maleni, iako smo grešni, On je spreman svakog dana iznova svima nama pružati novu priliku i iskazivati nam svoju ljubav koja od nas nikada ne želi odustati. Mogao je Bog davno samo mahnuti rukom da ga ne briga za nas, jer smo sami sebi grijesima namrli smrt. Ali nije to htio, nego iskazuje svoje milosrđe, svoju ljubav do kraja, tako što za nas na križu umire. A to ne bismo znali da nije bilo Nikodema. Zato iskoristimo priliku i zahvalimo Bogu na ljudima poput njega, što je upravo preko njega Bog pokazao da je veći od svega onoga što mi o njemu možemo misliti, od svega onoga što mi o njemu možemo znati. Kada mislimo da znamo sve o Bogu, uvijek postoji nešto što o Bogu ne znamo, nešto što je puno veće od nas samih i od naše ideje Boga. Dopustimo Bogu da u našem životu On bude Bog. Ne stavljamo mu okvire kako On može ili treba djelovati, nego mu dopustimo da se u našem životu proslavlja, da se i nama otkrije kako je se otkrio Nikodemu, u svojoj istini, da nam iskaže da je njegova ljubav veća nego što je možemo zamisliti, da je njegovo milosrđe snažnije od svih naših grijeha i slabosti. Dopustimo mu da se proslavlja u našem životu. Susretnimo ga i mi u svojoj noći, u noći svojih grijeha, svojih slabosti, svojih propusta i krivih skretanja. Susretnimo ga tu, postavljamo mu pitanja na koja nemamo odgovore. Tražimo ga da nam se predstavi, da nam se očituje ne samo riječima, nego još više djelima u našem životu, da nam iskaže i ljubav i milosrđe koji nemaju kraja. I budimo spremni to živjeti s drugima. Budimo spremni o tome drugima svjedočiti, baš kao što je Ivan to zapisao, da mi znamo danas u Evanđelju, tako i mi govorimo drugima o milosrđu koje Bog iskazuje nama svakoga dana u našem životu. Amen.